Heroina, pjesma majkama Srebrenice. Najlepšu pjesmu si htjela napisat, da ublažim tugu u njenim očima, da smirim drigtan njenog tijela, da pružim melem njenim ranama. Kako da je utješim lijepim riječima, da ne uvrijedim u spomene, da ne ostrumnem jesaje, da ne dotaknem večno sveže ožovke. Hoće li osjetiti moju suću, iskreno majčinsko suosjećanje, da mi ne zamjeri strah od gorkog pelena, njene jutara, da je ne zaboli moja nemoć, da je olakšam, da je ne zasmeta jeza moga bića zbog krajnje granice patnje koju je dosegnula. Ali, kao čerka, majka, kao sestra, ja osjećam večnu istinu. Ona će razumjeti, jer slomljene duše razumiju najbolje. Ona će razumjeti, jer oni koji se dotaknu ponor vide dalje, jasnije. Ona će razumjeti, jer oni nevini, a stradali poznaju cijenu, pravde i najviše milosti daju. I zato te samo čvrsto grlim u mislima, bez jedne riječi i šanti svoju ljubav. Heroina naša, majko Srebrenice.